Bože, u pomoć priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Nebeska majko djevice, mi pjevamo te radosnu, i žalostima ranjenu, i slavom za odjevenu. O zdravo puna radosti, što začinješ i pohađaš, što rađaš, daješ, nalaziš, Svog sina majko blažena, o zdravo koja podnese, u srcu stisku sinovu, i bičeve mu trenje križ od mučenika prva svih, o zdravo što u sina svog, u ognju duha presvetog, u rajskoj časti svjetlosti, sva sjarse slavna kraljice, svi amo ljudi, ružice, iz ovih tajna berite, i majci lijepe ljubavi, tajnene vijence pletite. Sva slava tebi, Isuse, kog rodi Djeva Marija i Otcu s duhom preblagim u vječne vijeke vijekova. Amen. Oči su naše vas da uprte u gospodina dok nam se ne smiluje. Oči svoje uzdižen k tebi koji u nebesima prebivaš. Evo, kao što su uprte oči slugu u ruke gospodara i oči sluškinje u ruke gospodarice, tako su oči naše uprte u gospodina, Boga našega, dok nam se ne smiluje. Smiluj nam se gospodine, smiluj se nama, jer se do grla nasjeti smo prezira. Presita nam je duša, podsmjeha objesnih, poruga oholih. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Oči su naše vas da uprte u gospodina dok nam se ne smiluje. Pomoć je naš imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. Da nije gospodin za nas bio, neka slobodno rekne Izrael. Da nije gospodin za nas bio, kad se ljudi digoše proti nama, žive bi nas progutali. Kad je uskipio bijes njihov na nas, voda bi nas podavila. Bujica bi nas odnijela. Vode pobjesnjele sve nas potopile blagoslovljen gospodin koji nas ne dade, za plijen zubima njihovim. Duša je naša poput ptice umakla iz zamke lovačke, raskinula se zamka, a mi umako smo. Pomoć je naša u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju, slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Pomoć je naš u imenu gospodina koji stvori nebo i zemlju. U sinu svome izabra nas Bog za posinstvo. Blagosloven Bog i otac gospodina našega Isusa Krista, on koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim, u nebesima u Kristu. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim, u ljubavi nas predodredi za posinstvo za sebe po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa, po bogatstvu njegove milosti. Nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznaniši nam o tajsto svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve na nebesima i na zemlji, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U Sinu svome izabra nas Bog za posinstvo. Kako čitanje iz poslanice Galaćanima, kada dođe punina vremena, odasla Bog sina svoga, od žene bi rođen, zakonu podložan, da podložnike zakona otkupi, te primimo posinstvo. Zdravo Mario milosti puna, gospodin s tobom. Zdravo Mario milosti puna, gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrbe tvoje, gospodin s tobom. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, Zdravo mario milosti puna, gospodin s tobom. Marija je brižno čuvala svete te riječi, razmišljajući o njima u svom srcu. Veliča duša moja gospodina, i klik će duh moj, u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Oca me, evo, svi naraštaj zvati blaženom, jer velika mi dijela učini svesilni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje, prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka, Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Marija je brižno čuvala sve te riječi, razmišljajući o njima u svom srcu. Boga Oca Svemogućega mogućega, hvalom velikom uzveličajmo, jer je on htio da Mariju, majko sina njegova, sva pokoljenja slave i ponizno ga zamolimo. Nek milosti puna nas zagovara. Bože, izvoditelju čudesnih dijela, ti si bezgrešnu djevicu Mariju tijelom i dušom učinio sudionicom Kristove slave, upravi toj slavi i srca svojih vjernika. Nek milosti puna nas zagovara. Mariju si nam za majku dao, pa daj da njezin zagovor iscijeli naše boli, utješi žalosne, oprosti grešnicima, a svima nama daj spasenje i mir. Nek milosti puna nas zagovara. Mariju si milošću ispunio, daj da svi budemo radosni što nam ti obilje milosti dade. Nek milosti puna nas zagovara. Nek crkva tvoja u ljubavi bude jedno srce i jedna duša, a vjernici nek ustraju jednodušni u molitvi s Marijom Isusovom majkom. Nek milosti puna nas zagovara. Mariju si na nebu okrunio za kraljicu, daj da se pokojni u kraljestvu tvome, Zauvijek raduju sa svetima Tvojim, nek milosti puna nas zagovara. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Gospodine, po na navještenju spoznali smo utjelovljenje Tvoga Sina Isusa Krista. Molimo Te po zagoru Djevice Marije, udijeli nam svoju milost, te nas po njegovoj muci i križu privedi slavnom uskrsnuću. Po gospodinu našem, Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas se mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagosiljavamo gospodina. Bogu hvala.